U Hrvatskoj Srpsko narodno vijeće održava komemoraciju za stradale srpske civile tokom i nakon vojno-policijske akcije Oluja. Predsjednik vijeća Milorad Pupovac i gradonačelnik Otočca Goran Bukovac položili su cvijeće u znak sjećanja na žrtve. Poručuju kako tokom akcije Oluja u selima nekadašnje općine Otočac dio mještana, većinom starijih, nemoćnih i bolesnih, nije napuštao svoja sela, već su na to bili prisiljeni ili su bili ubijeni. Nismo danas ovdje, vjerujem, ni gradonačelnik, a ni ja, da bismo vodili političke rasprave o tome što se u politici misli o ratnim događajima, što se u državnim politikama misli o ratnim događajima. Usmjereni smo prvenstveno na žrtve i na stradanje, na ono što bi nas trebalo objediniti, a ne na ono što bi nas trebalo dijeliti i što još uvijek dijeli. U Otočcu je mirna brekala. Za vrijeme vojno-redarstvene akcije Oluja, Srbi nisu samo napuštali svoje domove, neki od njih bili su ubijani na vlastitom kućnom pragu, nekima od njih bili su zapaljene kuće, a neki od njih bili su zastrašivani i protjerivani. Poruka je to Srpskog narodnog vijeća koja je zajedno sa partnerima organizirala komemoraciju u znak sjećanja na srpske žrtve za vrijeme vojno-redarstvene akcije Oluja. U sjećanje na srpske žrtve iz Srpskog narodnog vijeća poručuju kako se sjećaju i žrtvi Hrvata koji su bili na gotovo jednak način tretirani za vrijeme okupacije pod vodstvom Krajine. Zbog toga iz Srpskog narodnog vijeća poručuju kako se oni kao predstavnici manjina će se uvijek zalagati za prava svih žrtava, ali da s obzirom da predstavljaju Srbe u Hrvatskoj, žele naglasiti činjenicu da u Hrvatskoj još uvijek postoji diskriminacija prema toj nacionalnoj manjini, da ne mogu ostvariti neka prava poput primjerice prava na upotrebu jezika i pisma i da još uvijek u hrvatskom društvu prisutna netolerancija i mržnja samo u nešto manjem intenzitetu. Podsjetimo, vojno-redarstvena akcija Oluja u Hrvatskoj se obilježava kao jedan od najznačajnijih dana u godini, jedan od najznačajnijih dana u hrvatskoj povijesti. Hrvatske vlasti poručuju kako je to oslobodilačka akcija i kako taj karakter te akcije nikada niko neće dovesti u pitanje. S druge strane, iz Srbije, gdje ove godine organiziraju u Prijedoru komemoraciju za srpske žrtve, poručuju kako je akcija Oluja bila etničko čišćenje Srba, zbog čega će oni organizirati komemoraciju dan prije održavanja Oluje u Hrvatskoj, gdje će doći i Aleksandar Vučić i Milorad Dodik. S druge strane, u Hrvatskoj hrvatske vlasti, hrvatska vlada, takvu vrstu obilježavanja i takvu vrstu karakterizacije vojno-redarstvene akcije Oluja naziva falsificiranjem povijesti.